Otvoren je natječaj za prijem kadeta za pripadnika počasne garde Hrvatskog sokola Osijek na koji se mogu prijaviti mladići od 14 do 25 godina, visoki između 182 i 197 cm. To su i jedini uvjeti. Stoga svi koji ih ispunjavaju te vole putovati i družiti se, pozvani su pridružiti im se kako bi nastavili promicati sokolstvo koje se temelji na poštenju, dostojanstvu i ustrajnosti. Kroz gardu je do sada prošlo preko 800 mladića koji su besprijekornim radom doprinijeli ugledu povijesne udruge Hrvatski sokol, ali koji su svojim nastupom časno predstavljali Lijepu našu u inozemstvu. Natječaj je otvoren do 30. listopada, dodatne informacije mogu se dobiti pozivom ili osobnim dolaskom ured udruge koji se nalazi u ulici Hrvatske Republike 11. Počasna garda ili đačka straža potiče iz davne 1848. godine, kada su se hrvatski sveučilištarci pod vodstvom Stjepana Radića i Vladimira Vidrića suprotstavili tadašnjem mađarskom režimu.